Kristina Boban je evo osoba koja je krenila u jedan poseban svijet, svijet glazbe. To je nekako moj san, moj život, moja ljubav, nešto u čemu se pronalazim, nešto čime se želim baviti do kraja svog života. I ono, nadam se da ću na takav način uspjeti doprijeti do drugih ljudi, prenijeti im određene poruke, prenijeti im svoje misli, svoju energiju, svoju ljubav. Svojim vokalnim sposobnostima zadivila je mnoge, a upravo zato većinu svojih nastupa odrađuje upravo na ekskluzivnim vjenčanjima. Vjenčanjima parova koji su sa svih strana svijeta odabrali Hrvatsku za svoj najvažniji dan. A to su vam dosta drugačija vjenčanja od ovih naših vjenčanja. Najprije možete čuti od njih da do jedno 10 ili 11 po sati oni samo imaju spuste svoje govore, speeches kako oni kažu. I zapravo da mi tek onda negdje oko 11 sati krećemo sa, zapravo sa svirkom. Dosta se može vidjeti zanimljivih ljudi, drugačijih kultura, njihovih plesova, njihovih priča. Osim pjevanja na ceremonijama vjenčanja, Kristina je 5 godina bila članica iz Bora Mihovil s kojim je nastupala i u Zagrebačkoj areni pred 20.000 ljudi. Iznimno jedno iskustvo, ljudi, nekako cijeli taj svijet u kojem se uvjera, u kojem sam se našla i nekako to je zaista nekako me preporodilo. Mogu reći da sam se dosta i promijenila sa samim ulaskom u taj zbor. Vjera je sama riječ kaže, nadahnuće. Mm-hmm. Istina, put, život, eto. A upravo u novoj pjesmi Svijet za nas Kristina donosi drugačiju energiju na hrvatsku glazbenu scenu, a vi ekskluzivno možete poslušati Kristinin singl. Interesantno je to što je zapravo ta pjesma prvo nastala na engleskom jeziku koja je bila pisana za Doru i onda smo je na kraju preveli na hrvatski jezik i započela jedna cijela priča. Priča od koje ova spričanka neće lako odustati. Čak i kada su je možda željeli staviti u nekakve kalupe i od nje napraviti Barbie djevojku, Kristina to nije željela. To je isključivo moja želja, moj stav i moj izričaj. Želim biti ono tko jesam, ne želim padati pod utjecaj ikakvih drugih medija ili nekakvih standarda danas. Želim raditi ono što mi se sviđa, pa makar to ne uspjelo odmah, uspjet će jednog dana. Eto, toliko sam sigurna u tom. Možda sam odabrala teži put, ali odabrala sam put koji volim. Mislim da je to puno bitnije. Kristina polako, ali sigurno korača prema estradnom nebu i kako kaže, neće se zaustaviti dok ne ostvari snove. Sa tobom onda ne!